Općina Medulin u nedjelju će proslaviti svoj 29. rođendan. U sklopu obilježavanja postojanja i rada općine, na tom području kroz 10 dana, točnije od 10. lipnja do 20. lipnja, održat će se 15 aktivnosti. Bogati program ponudit će za svakoga ponešto, tako da će svoj interes pronaći i djeca i njihovi roditelji i umirovljenici. Događanja kreću preko sutra na Medulinskoj placi i kod bunara u Pomeru podjelom sadnica cvijeća za mještane od 10 do 12 sati. U kasnijim satima održat će se predstava Miće štorije s podladonje. Imamo uprizorenje, ajmo ju nazvati malom predstavicom, posvećena je Ladonji na placi i to će odraditi učenici drugog razreda naše osnovne škole. Ja sam već vidjela praizvedbu, da tako kažem, super je, pozivam stvarno sve da dođu jer je ne samo za njih i za roditelje, nego stvarno da svi mještani to vide jer su super napravili. Baš su pravi autori i glumci i scenografiju imaju, tako da će biti fora za vidjeti. To je u 18.30 na placi u Medulinu, a od 21 sat na istom mjestu Udruga Sakramenski i njihovi amaterski glazbeni sastavi imaju koncert. Evo, za prvi dan je tako na rasporedu Medulin. Medulinsku placu u subotu od 20.30 okupirat će zvukovi orkestra i jazz glazbe, big benda Pula i gostujućeg benda iz Austrije. Nedjeljnu večer na rasporedu je gostujuća predstava Korak po korak kazališta Planet Art. Slijedi ponedjeljak kada obilježavamo dan općine sa svečanom sjednicom općinskog vijeća. Ove godine prvi puta, do sada nikad nije bila, održat će se u društvenom domu u Pješčanoj uvali. Evo, tom prigodom će biti podijeljene i nagrade laureatima za doprinos razvitku općine. Od bogatog programa koji nas očekuje kroz sljedeći tjedan, valja istaknuti i predstave Teatra Naranče, otvaranje izložbe udruge Rotonda u Banjolama, izložbu mozaika i radova udruge Art Studio na Vižuli, nastalih u sklopu projekta Kulturing. Sve će se zaključiti plesnom predstavom Studija pirueta, putovanje kroz prošlost koja će se održati u 21 sat u ponedjeljak u kamenolomu Kave Romane. Ono što je važno naglasiti je da su i svi ti sadržaji besplatni. Naravno. Pa to je nekako i poanta, obzirom da je proslava ove godine 29 godina postojanja i rada općine Medulin. Općina će sve financirati iz svoga proračuna i evo, pozivamo mještane još jednom, svih generacija jer je tako šaroliko, da odaberu ono što je njima najzanimljivije i da proslavimo zajedno tu 29. godišnjicu postojanja općine.